Dragi naši, čestitam vam Božić i Novu godinu. Nek se u svakom srcu rodi mali Isus i sve najbolje povodom. Svi koji nas znate, koji nas pratite, koji mene barem osobno od početka našeg zajedničkog kanala pratite, eto, desilo se je to kaj se je desilo, nažalost. Ha, Bože moj, kanal mora ići dalje, Božić je pred vratima, moramo biti pozitivni, moramo imati u sebi malo vrijeme i darivanja i božićnog duha. A eto, Gordana je tu, ona će nastaviti mjesto Ivane. Još jedan put sretan Božić vama i vaše obitelji. I eto, to je to ukratko. I još nas malo dalje promovirajte, reklamirajte. I to je to. I pišite nam se, javljajte nam se u komentarima. Tako je. A mi se vidimo u idućem videu. Gordana, koji idući video snimamo? To ćemo vas pravo vremena obavijestiti gdje ćemo snimati sljedeći video. Može. Okay. Preko live, odnosno preko Instagram profila ćemo vas obavijestiti gdje će biti sniman video i kad će izaći. Zapravo kad će izaći, to ćete vidjeti. Da. Ništa, sve najbolje još povodom Božića, vama i vašim obiteljima. Pratite nas i dalje, bit će puno dobrih videa i to je to. Pozdrav! Pozdrav!